Fala Bogo, hein? Danas imamo jednog posebnog gosta. Dolazi iz Splita, ali lipo preko Barcelone. A kako ta priča ide, ispričat će vam on sam. A s obzirom da sam čovjeka upoznat danas, bolje da se on sam predstavi. Jel se slažete? Milane, dragi brate naš, dođi ti nama, predstavi nam se ko je Milan, di je Milan. Dobra večer. Mogu malo vode, mogu. Sve to. Hvala puno. Eto, kao ste već čuli, moje ime je Milan. Točno, moja majka živi tu u Vranjicu, blizu Splita, jeli? I ja sam došao iz Barcelone jer pripadam u udruga Reto Centar, jeli? Tamo nisam išao da pomognem, jer sam imao problema sa drogama, jeli? I ove godine ću napuniti 20 godina da tamo služim Boga po čistoj milosti, jeli? I nakon nekih dugi niz godina, Stipe zna, već mi bježi španjolski, oprostite na ovome jeziku, jer normalno uvijek kad dijelim na španjolski i cijeli dan se priča španjolski. Da. I tamo je Nevena, nju isto poznajemo, dobro. Ona je, dobro, nema veze, to neću smetat. I znači, eto, stjecam okolnosti, završio sam u Retu i tu mogu vidjeti milost Božju, je li, kako je danas rekao, kao se zove on, Marija, ne, ova cura se bila u moru, jutro se, ona je kričala cijelo jutro, je li, pa isto to se dogodilo meni prije 20 i nešto godina, je li, ja sam to bio išao bi vanka na večer, ne želim pričati o tome, ali eto, da napomenem da je ista pjesma, eto, ja sam na večer izišao sa mojim prijateljem i znate sami gdje bi završio u drogama, jeli? I onda ujutro sam se probudio usred mora tamo u Trogiru i da je došao jedan brod maleni i kaže, pa momče, ćeš ti popet se? Ja kažem, pa hoću, normalno. I odvoj me na kraj i to je to. I ja sam još pun ponosa išao kuće, vidi živ, zdrav, dobro, ali u biti, ko zna šta mi je se dogodilo tu noć, nemam pojma. Znate? I eto, tu vidi isto stvarno da me Bog sačuvao. Nakon mnogo dugih niz godina, jeli, moj brat isto je bio u problemu sa drogom, isto je bio jedan diler. Ima 2 godine da je došao u centar. On isto, to je isto jedan odgovor na molitvu. Znači, još sad se molimo pa da se preda Gospodinu, jeli. Tome se nadam. I šta još da kažemo se... Eto, ja sam kao vi još jedna osoba koja je spašena po milosti Božoj, je li? Amen. I Bog je bio stvarno dobar sa mnom i čuva me toliko tih godina i stvarno je bio dobar prema meni i vidim da je dobar prema vama isto, je li? Stvarno mi se svidilo sada ovo slavljenje vaše, je li? Bilo je, baš osjetio se slobodan, je li? Kaže gdje je prisutnost od Boga, ima sloboda, je li tako? Onda ja sam se stvarno osjetio slobodan. Eto, to je to o meni, je li? Znači, ja sam kao vi još jedno čudo Božje i to je to. Tema večeras, ja sam mislio, jedna tema svjetlo koje mijenja, je li? U biti znamo da Isus je svjetlo, je li tako? Pa on je to svjetlo koje trebamo. Ja vas ovaj ne poznajem, poznajem par ljudi, eto, ali ovo je poruka za sviju i za kršćane i za koji nisu i koji će na rubu, jel, da budu. Znači ima za sviju ovdje, jel. Onda bi mogli početi, jel, u 1. Ivanova glava 1.
1 Ivanova, glava 1 i 5 stih. Kaže, a ovo je navještaj koji smo čuli od njega i navješćujemo vama. Bog je svjetlost i tame u njemu nema nikakve. Reknemo li da imamo zajedništvo s njim, a u tami hodimo, lažemo i ne tvorimo istine. Ali ako u svjetlosti hodimo kao što i on u svjetlosti, imamo zajedništvo jedni s drugima i krv Isusa Krista, Sina njegoga, čisti nas od svakoga grijeha. Znači, mi koji tu, ja u ovom slučaju, ja isto govorim ono što sam ja primio od Boga. Znam da me Bog dotaknuo jednoga dana i to sam ispričao baš danas Jasminu, da? Nisam zaboravio tvoje ime, ali za malo. I dobro mogu da ispričam to, jer ja sam isto ušao u reto, ima 20 godina i onda ljudi su mi rekli da ih je kao spasila vjera u Krista. Znači, onda ja sam htio početi isto tako, vjera u Krista, kako da to napravim. Onda u reto je druga priča, tamo za ići molit, pa ideš u jedan kamion, u jedno auto, ideš u neku prostoriju i tamo se moli sa nekim ko te nauči malo da se moliš, onda poslije sam, jel? I onda, dobro, ja sam jednog čak dana kad sam se molio u grupi ljudi, ja sam osjetio stvarno specijalno, jel? Super, osjetio sam da je tu Bog, jel? Sa nama. I dobro, malo pomalo počeo sam čuvati momke sa par mjeseci. Tamo dok nisam napunio 5 mjeseci u retu, nisu mi dali da pričam sa novim momcima i da ne bi pričali gluposti, to Stipe zna isto, jer li pričamo gluposti. Ali već kada vidu da si dobro, na te puste pa da možeš ti čuvati drugu osobu ili tako. I kad sam napunio godinu dana u retu, ja sam već, ajmo reći, bio dobro, bio u lavanderiji, ovo ono, pranje robe i tako to, čuvam nove momke. Ali jednog dana sam došao kući i pitao se jednog starješinu da me ošiša. Znate, on je dobar frizer, bio u kući tamo i rekao je da ne, da me neće ošiša. Ja sam ga malo naljutio i rekao sam, pa dobro, od tebe ne želim ništa, samo želim od Boga stvari. E, ali mene je ovih koji vodi kuću čuo me, onda me skinuo sve privilegije, Bibliju, CD, sve mi odnio i ono, mora sam kao biti sa strane. Onda sam ja, nakon par dana, više sam bio totalno poludija, ljut i rekao sam mojoj mači da želim ići čet, da ovo ne vidim pravedno kako me tretiraju ovdje, da to nije od Boga. I onda meni maka kaže, pa sine, ima tijan dana bija si dobro, vjera se ne gubi tako. Ja kažem, jel se ne izgubi, ja vjeru ne mogu više. I onda mi je rekla, sine moj, puno ljudi znaju da Bog postoji, ali trebaš mu vjerovat. Znači, kad ona meni to rekla, kao da mi je sam Bog pričao, ne ona. Znači, ja sam odmah osjetio prisutnost Boga, zaplakao, pokajao se i rekao sam, mama, ostajem tu, ne brin se, ne idem nigdje, ostajem tu. Eto. I to je od toga dana do danas, danas sam tu, jel? Isto, hvala Bogu. I odmah isti moment ljudi su vidjeli da sam imao tu susret sa Bogom, jel? Da sam vidio neko svjetlo u mome životu. Jer odmah sam promijenio odluku, odmah su mi vratili Bibliju, sve te stvari koje su mi oduzeli, vratili su mi opet, znate. To je takav, taj tretman u retu, jel, neka. Da, da, zamisli. I dobro, eto, možemo vratiti na temu. Evo, idemo u Ivan, glava 3, stih 19, ako može. Evanđelje po Ivanu. Glava 3, 19. Kaže, a ovo je taj sud, svjetlo je došlo na svijet, ali ljudi više uzljubiše tamo nego svjetlo, jer im djela bijahu zla. Jer svatko tko čini zlo, mrzi svjetlo i ne dolazi ka svjetlu da se ne razotkriju djela njegova. Ali onaj tko čini istinu dolazi ka svjetlu kako bi se očitovala njegova djela, jer su Bogu učinjena.
Znači, to isto se meni događalo. Ja nisam htio ići pred mojim odgovornima, pred kršćanima, da ne vide sve ružno što ja radim. Ja. Zato je tu u njima bilo svjetlo, u njima je bila prisutnost od Boga. Ja. I onda, normalno, uvatite sram, ne želiš, onda tražiš način. Ja isto sjećam kad sam se htio krstiti, znate, jer sam stalno sam slušao o pokajanju, o rođenju na novo. Jedan čovjek tu iz, isto me govori uvijek, Milan, treba se roditi na novo. I onda to mi uvijek u glavi, ja gledam, pa kako ću ja to napraviti? Onda sam uvijek tražio način, onda sam se približao. Ja bi išao, gdje su tam odgovorni, kršćan je rekao, ja se želim krstiti. Sa 3-4 mjeseca već u retu, znaš. Onda bi rekao, aj, smiri se, doće tvoje vrijeme. Dobro, onda sam, krčujem se nakon, tek nakon godinu i pol dana. Jel, baš kad sam stvarno, kad se vidjela ta promjena u mome životu. Jel. Ovdje, znači, kada netko hodi u svjetlu, imaju tri stvari vrlo važne. Jel. Ovdje kaže, hodati u svjetlu je živjeti u poslušnosti Božje riječi. Jel. Ono, dobro, ja sam to prevao sa španjolskoga. Znači, staviti u praksu riječ Božju, živjeti po riječi Božoj, jer ne možemo mi izmicati uvijek, jer Bog kaže ovako, mi uvijek na naš način. To se mene isto događalo. Druga stvar, zajedništvo sa drugim vjernicima, hvala puno. Znači, treba imati zajedništvo. Jer, znate i sami, prije kad, dobro ili ja, kad sam bio loš, onda uvijek bi se skupljao sa koji su loše i onda bi pričali teme koje nisu baš ugodne. I to vidim dan danas tamo gdje ja živim. Ovi loši momci uvijek traže da budu sa lošima, jeli? I uvijek pričaju gluposti. Bono, pričaju svašta, jeli? To znate, to se događa svugdje, jeli? Ali isto tako vidimo danas kad si kršćanin, onda kad dođe neki brat, bilo koja crkva da je, bilo koji grad, već te ujedini taj duh, jeli? Zajedništva sa tvojim bratom, jer isto vjernik. To mi se dogodilo puno puta. Došli bi tamo nam u posjet u Barcelonu iz, ne znam, iz puno mjesta i ja bi se tako približio tim ljudima, to je nemoguće. On pričao mi svoje padove, uspone, sve. Onda, normalno ona te ohrabri, onda ja rečem svoje i eto ga, dobio si brata i prijatelja. Ne da ja sad koristim njegove stvari, nego imaš povjerenje u osobu, jel? To je to zajedništvo sa drugim vjernicima. I treće, za mene vrlo važno, je stalno čišćenje od grijeha. Znate, jer mi koji smo, ja griješim 100%. To ne mogu reći da nikad ne griješim. Ali mi znamo gdje trebamo da idemo, znate. Mi znamo da trebamo ići ka Isusu, jel? On je onaj koji je platio cijenu, koji je izlio krv na križu za nas i on je jedini koji nam može oprostiti. Eto. I znači, i to trebamo transmitirati i momcima koji su oko nas, i ljudi, i cure, jel? Jer oni ne znaju. Znaju, ali eto, sram ih je približiti toj svjetlosti, jel? Jel, to je najbolje, da se približu toj svjetlosti, znate? Jer to je Bog koji oprašta i to ćemo poslije čitati. Jel? Ova pjesma isto govori psalam 27, jel tako? To ću poslije podijeliti, to sam već imao. Onda, kaže, Bog uživa u milosti. Znate? I Bog uživa u svome narodu. To ćemo isto poslije pročitati. Jel? Idemo na Ivan 12. Evanđelje po Ivanu 12. Evo kaže ovdje, kaže, Isus im na to reče, još je malo vremena svjetlo sa vama, hodite dok imate svjetlo, da vas tama ne obuzme. I tko hodi u tami, ne zna kamo ide. Dok imate svjetlo, vjerujte u svjetlo, da postanete sinovi svjetla. To Isus izgovori, pa otišavši, sakri se od njih. Znači, ovdje kaže, još malo vremena imamo
svjetlo. Mi znamo da Isus tu sa nama, jeli, da njegova prisutnost je uvijek sa nama, jeli. I kada i da se sakrijemo ne znamo koje dubine, on zna da smo tu, ne možemo se, nema gdje se sakrijemo od njega. To sam ja iskusio na vlastnom životu. Uvijek je Bog tu. Nekad, ne znam kako to objasniti, nekad živiš nekad, dobro, ja sam pričao sa Jasminom, a ne mogu sve da vam pričam što sam ja živio, jeli, to. Ali nekad se čini kao da Bog te ostavi, ali nije te ostavio, nego Bog pusti, te pustite tako, u nekoj tišini, ali Bog je tu, Bog je uvijek radi, jel? Ima jedna pjesma na španjolski koju stipe, Anke no poda ver, čak ako ne mogu da vidim, znam da ti djeluješ, da ti radiš, jel? Puno puta ne vidimo Boga, ali Bog radi, jel? Bog radi, svoj on nestaje. On radi u našim životima i čuva nas i voli nas. Da se vratim opet u Ivan 15.3, da pročitam to. Evo idem ja. Kaže, vi ste već čisti zbog riječi koju sam vam govorio. Eto. Znači, to je to. Mi možemo ići u riječ Božju, mi tražimo Boga. Bog je ovdje. Znate, ja ću vam reći moje iskustvo. Ja sam prije mnogo godina, prije nego sam se preobratio, onda bi mene majka govorila da moram ići na misu, jeli sa njom. Onda bi ja otišao na misu. Onda bi ona rekla da ispovjedam moje grijehe tamo, ne znam kome, jer nekome svećeniku i tako to. Pa ja bih rekao što sam napravio, ali poslije bi imao grižnju savjesti da samo zna sve o meni. Onda bi rekao, pa šta sada? Ali ne bi ja nikad osjetio ništa. Da ni on bi rekao, izmoli Oče naš, zdravo Marija, tako. Ali ja bi opet izišao iz crkve mise, jer onda bi opet beštimao i radio bi ružne stvari. Jer sve isto, jer nikakva promjena nije bila u mome životu. To je bilo prije nego što sam se upoznao Isusa. Jel? Ali kad Isus došao na moja vrata, moga srca, kad je on dotaknuo moj život, onda sam vidio da je riječ Božja živa, jel, i da uđe u moje srce i da me pokaže tko sam i šta sam, jel, koristimo je, to je kao gledalo, ne kao retrovizor, nego kao gledalo za mene, jel? Znači, vidim ko sam i šta sam, vidim, kaže u propovjednik 3.11, kaže, Bog je stavio vječnost u čovjeka, jel tako? To moram pročitati, sam je to došlo u momente. To je vrlo dobro. Malava Biblija, riječ. Evo ovdje u 3, samo ja što pročitam. Kaže, 3, dobro, pročitat ću ovih par stihova što je do prije. Kaže, od 9, kakve li koristi radnik u onome u čemu se on trudi? Vidio sam zadaću što je Bog zadade sinovima ljudskim da se njome muče. Sve načinio lijepim u svoje vrijeme i stavio je vječnost u srca njihova. Ali da čovjek ne može dokučiti djelo što ga čini Bog od početka do kraja, jel? Znači, Bog je stavio vječnost, jel? On je stavio Adama u Evu isto, i stavio u nas isto tu vječnost. Kako ja to razumim za mene, jel? Kao da sam skužio da trebam Boga. Trebam, ima neka pratina u meni. Ima nešto što nikad ne mogu napuniti, samo me napuni Isus, jel? Kad sam u moliti, kad sam u prisutnosti, kad sam u velikoj potrebi, to je svakodnevno, eto, jedno kad se predam Bogu, onda sam dobro. Onda to se napuni, ta prazina u meni, eto. To je taj dio, ne znam gdje, u srcu, u mislima, između negdje, ne znam, ali znam da je to u nama, u našoj duši, jel? Samo Bog može da nam to napuni, jel? Oprostite. Eto, idemo sada u Efežanima 5. Efežanima 5. Yeah.
Da. 5:8 kaže, život u svjetlu, kaže, jer nekoć bija se tama, a sada ste svjetlo u Gospodinu. Kao djeca svjetla hodite. Znači, sada moramo da mi koji smo se pokajali pred Bogom, jeli, prihvatili Isusa Krista, sad moramo tako da hodimo u svjetlu, jeli, da imamo zajedništvo jedni sa drugima, jeli, sa vjernicima, da stavimo u praksu, jeli, riječ Božju, jeli. I ovdje isto u 5.1, to želim pročitati isto, 5.1 kaže, budite dakle nasljedovatelji Božji kao djeca ljubljena i hodite u ljubavi kao što je Krist uzljubi nas i samoga sebe predale za nas. Kao prinosi žrtvu Boga na ugodan miris. Znači, na španjolski je drugčiji malo prijevod koji mi se malo više sviđa. Kaže, sed imitadore za Dios. Budite oni koji imitiraju Boga. Znači, ja želim biti takav, Bog je tako milostiv sa mnom, onda ja želim biti milostiv. Bog je tako dobar, ja bi htio biti tako dobar. Nekad nisam, nekad u meni ima ponos i ljubomora i sve te stvari. Ali borim se protiv toga, jel, da to ne izađe, da to mogu da ubijem, jel, da mogu to predati, jel, njemu. Znači, ja želim biti taj čovjek koji može imitirati Boga, jel. Kad me vidu da kažu, ono je kršćanin, onaj čovjek voli Boga, voli ljude, i eto. Kaže, jer nekoć bija se tama, a sada ste svjetlo Gospodinu. Kao djeca svjetla hodite. Znači, sad moramo da hodamo tako u svjetlo, jel? I ima sad jedan dio vrlo važan ovdje u Djela apostolska 22. Već znate o kome ću govoriti, jel? Pavao, jel? Samo. Pavao o svojem obraćenju. Evo ovdje u 6, jel? A dogodi mi se, dok sam putovao, približavao se Damasku, već znate ko je bio Pavao, jel? Da on je proganjao kršćanine, čak sad kad su kamenali Stefana, jel? Bio je tu isto. On je proganjao, imao je spise i zatvarao ih i radio svašta. Znači, a dogodi mi se dok sam putovao, približavao se Damasku, da me iznenada oko podneva s neba obasija svjetlost velika. I padoh na zemlju te čuh glas što mi govori, Savle, Savle, zašto me progoniš? A ja odgovorih, tko si ti, Gospodine? I reče mi, ja sam Isus Nazarećanin kojega ti progoniš. Oni pak što bijahu sa mnom do duše, vidješe svjetlost, te bijahu prestrašeni. Ali ne čuše glas onoga koji mi govoraše. A ja rekoh, što da učinim, Gospodine? A Gospodin mi reče, ustani, pođi u Damask i ondje će ti se govoriti o svemu što ti je određeno činiti. Znači, ovdje na jedan drugi način došlo svjetlo, jel, ovome čovjeku Pavlu. Baš ga je trebalo zaustaviti. Možda čak i mene jednog dana trebalo me zaustaviti. Sam bio, vidi kao, ja sam bio kao ova cura, isto u moru, izgubljen totalno. Znači, hvala Bogu da je došao Bog u moj život, jer danas ko zna gdje bi bio. Znači, on je pao na pod i vidio je to svjetlo, ali on je već odmah znao da je to Gospodin. Rekao, što da radim, Gospodine? Odmah je prepoznao da je to bio Gospodin. Znate, odmah je osjetio da je to prisutnost Boga i da treba da stane tu, gotovo. Kaže, a ja rekao, što da učinim, Gospodine? A Gospodin mi reče, ustani, pođi u Damask i ondje će ti se govoriti o svemu što ti je određeno učiniti. Znači, otiđi u tamo i tamo će se reći šta treba da radiš. Ne treba ti da odlučuješ sada, ti trebaš biti vođen, jel? Na, mene su pitali, isto malo prije, neko mi pita, Marijan, može li, da kako sam tako dugo vremena, jel, gore u Retu i tako to.
ja pa nisam ništa napravio, samo sam došao tamo i dopustio da mi pomognu, znate. Nisam ništa napravio, ja sam došao u Reto, došao sam u Reto Santander 2003. znate. Mogu još malo da ispričam o tome. I što sam došao kao čovjek sa problemima, je li tako? I kad sam ušao u kuću u Santanderu, tamo je bio ja, moj susjed sa ulice, sa Pujanki, jel? Kojemu sam ja, dok se on drogirao, ja bi njemu držao ruku. Ja sam bio momak od 13 godina, imao 20. E, onda sam ga našao tamo u Retu njega, onda sam vidio njemu drugu osobu. Cijeli dan je bio, Milane, trebali te ovo, trebali te ono, evo ti krema, evo ti gaće, evo ti majca, sve mi je dava. I ja sam rekao, pa ti si bija užas. I sad si, šta se dogodilo, jel? On je rekao, vjera u Isusa, jel? Vjera u Boga. I tako on me u početku ohrabrio. Nije mi puno propovjedao, ali mi je pokazao primjerom, znaš. Eto. Isus je isto rekao da se kraljevstvo približilo, da se pokajem, ali tako. Ali on je propovjedao kako sa djelima, on je samo liječio ljude i slijepcima je davao vid, jel? I hrome je isto liječio. Mrtve je uskrisio, jel? Kao Lazara, kao nas, isto, mi smo bili isto mrtvi. Ja sam bio mrtav. Mene je majka našla nekoliko puta sa overdozom u kući, znate. I mene je pitala, eto, sad kažem, hvala Bogu. Hvala i slava Bogu, što sam živ. I eto, ima još malo. Psalam 27, može? Kaže, Gospod je moje svjetlo i spasenje moje, koga da se bojim? Gospod je bedem života mojega, pre kime da strepim? Kad zlotvori navališe na me, da mi tijelo žderu, moji protivnici i neprijatelji moji, posrnoše oni i padoše. Ako se i vojska protiv mene utabori, moje se srce uplašiti neće. Ako se i boj protiv mene zametne, u ovo ću se ja uzdati. Jedno ićemo od Gospoda, samo ovo tražiti, da prebivam u domu Gospodnjem sve dane života svojega, da gledam krasotu Gospodnju i razmišljam u hramu njegovu. Znači, ovo je vrlo slično što kaže u psalam, isto broj 1. Ali evo, kad se pjevali tu pjesmu, ovo mi odmah, on je moje svjetlo i moje spasenje, je li, Gospodin Isus Krist. Eto, u njemu imamo sve, znate. Dobro, moga bi ja još malo ovako da rečem. Imam još par stihova, neću biti dug, jel? Dobro, ja sam, eto, moram to napomenuti, jer neće biti to na kom... Ja sam, ima 10 godina, imao sam jednu curu, znate, u Retu. Cura, normalno, zaljubili se i tako to. I onda, ovi šef Reta, što ga poznaje, Jasmin, jel, Raimundo, rekao nju, ako želiš udati za Milana, idi sa njime, Nevena nju poznaje, jedna cura. Onda poslije nju da dođe tu kod mene u Barcelonu, jer ona je došla tu i nakon, ne znam, pola godina je to puklo, ona otišla ča rehabilitirati. Nije bila cura da imala potrebu za droga, ona je bila iz kršćanske familije, jel? Ali otišla da živi u svijet, znate, i tako, ja sam vidio da me Bog tu sačuvao, jel? Onda sam opet imao isto tako, tako neku situaciju, imao sam neku curu i sve je bilo u redu, ali onda nakon nekog vremena, pa eto, nije išlo i opet je otišla ča na ulicu. Onda sam opet da me Bog sačuvao, jel? Ali to je, kako bih rekao, to trebamo vidjeti Boga u svemu tome, jel tako? Ja vidim Bog da me tu čuvao i da nema drugi, jer eto, najbolje je vjerovati u Boga i predati sve te želje na oltar, na špan kažemo altar, no, na oltar. Uđeš u molitvu i u molitvi ostaviš to i onda umreš na to. To sam pričao sa Jasminom. Znači, no ja sad kao učit, nisam, ja to treba da živim, znate, zato je to govorim.
to predaš u molitvi i onda kao da umreš na to. Znači, onaj ko je mrtav to ne priča, ne misli i nego ostavi to tu. Kao recimo kako je Abraham išao voditi svoga sina da ga žrtvuje, bio siguran da Bog ima tu moć da ga uskrisi, jel, ako ga on žrtvuje, pa na taj način, ne da Bog želi da sad ti umreš totalno i sve, nego Bog na način želi da vidi da je Bog sve za tebe. Eto tako, ja to vidim. Bog želi da ja rečem Bog mi je dovoljan i neka bude šta Bog želi. Znate, to je bila tema sa Jasminom isto. I znači, neka se on proslavi, znate. Eto, to mi je jedna želja da mogu živjeti za Boga i da mogu biti za primjer za nekoga. Da mogu biti nekome o koristi, jel? Znate. I moment ima još tu malo. Prva Solunjanima 5. Oprostite, to puno sam pričao o sebi večer. Nemojte se ljuti. Da. Da. Prva 5.5. Kaže ovdje. Svi ste vi sinovi svjetla i sinovi dana. Nismo od noći niti od tame. Stoga ne spavamo kao i ostali, nego bdimo i trijezni budimo. Jer koji spavaju, noću spavaju i koji se opijaju, noću se opijaju. A mi koji smo od dana, budimo trijezni i odjenimo oklope vjere i ljubavi i kacigu, nadu spasenja. Jer Bog nas nije odredio za gnjev, nego za dobivanje spasenja po gospodinu našemu Isusu Kristu, koji je za nas umro da bi bilo bdjeli, bilo spavali zajedno sa njime, oživimo. Stoga se tješite međusobno, izgrađujte jedan drugoga kao što i činite. I imam još tu, još dva stiha ste izdržali, ste li? Nemojte se ljuti. Imam ja više, ja sam skraćiva. Dojel, našao sam. Tu Mihej, glava 7, 18. Kaže, tko je kao Bog, kao ti, koji prašta bezakonje i prelazi preko prijestupa od ostatka svoje baštine, ne zadržava dovijeka gnjev svoj, jer on u milosrđu uživa. Znači, Bog uživa u milosrđu. Prema nama, mi možemo zgriješiti, možemo spoticati se, ali opet znamo da možemo ići gdje je živ Bog, Isus Krist, jel? On će nam oprostiti. Ne bi smjeli griješiti, jel? Ni u mislima, ali falivamo. Ali znamo gdje je taj izvor, jel? Te žive vode i gdje je to svjetlo i tamo treba da idemo. On jedini nas može da nas digne, da nas oprosti, da nas obnovi i da nam da snage, eto, svaki dan. I ima još jedna stvar, Psalam 149. Psalam 149. Evo, jedan ćemo početi. Od 1 do 4 kaže, slava Gospodu, pjevajte Gospodu pjesmu novu, u zboru pobožnika hvalu njegovu. Neka se raduje Izraelu onom koji ga stvori. Sinovi Siona neka kliču kralju svojemu. Neka plesom hvale ime njegovo, bubnjem i harfom neka mu sviraju. Jer Gospod uživa u puku svojemu, spasenjem će ukrasiti ponizne. Eto, do tu bi ja pročitao. Amen. I hvala vam puno na svemu. Želim da vas Bog blagoslovi i da vas čuva sviju. Amen. Amen. Mislim.